Ustani, zasini, jer svjetlost tvoja dolazi. Nad tobom blista slava Jahvina. A zemlju, evo tmina pokriva i mrklina narode. A tebe obasjava Jahve i slava se njegova javlja nad tobom. Izaja 60. poglavlje, 1. i 2. redak. Odagnajući tamu. Crkva je izabrana kao posrednik preko kojeg božanska svjetlost mora obasjavati ovaj moralnom tamom prekriven svijet, kako bi zrake sunca pravde koje daju mir ispunile srca ljudi. Osobni rad s pojedincima i obiteljima jeste dijelom zadaće koja se mora obaviti u Božjem vinogradu. Krotkost, strpljenje, trpeljivost i Kristova ljubav moraju se pokazivati u zemaljskim domovima. Crkva mora ustati i svijetliti. Opasjeni duhom i silom istine, Božji narod mora krenuti naprijed u svijet koji leži u tami i donijeti svjetlost Božje slave. Bog je dao ljudima plemenite sile uma koje se trebaju koristiti njemu na slavu. A u misionskoj su djelatnosti ove sile uma potrebne za aktivnu službu. Kod njegovih će se slugu vidjeti mudro napredovanje i razvijanje Božjih darova. Dan za danom dolazit će do rasta u poznanju Krista. Onaj koji je govorio kao što ni jedan čovjek nije govorio, koji se ogrnuo ljudskošću, još uvijek je veliki učitelj. Dok pratite njegove tragove tražeći izgubljene, anđeli će vam prići i prosvjetljeni Božjim duhom dobit ćete veće znanje u pogledu na najbolji način za obavljanje zadataka koji vam je povjeren. Oni koji su trebali biti svjetlost u svijetu, odsjajivali su slabašnu svjetlost. Što je to svjetlost? To je pobožnost, dobrota, istina, milost, ljubav. To je otkrivanje istine karakterom i životom. Evanđelje ovisi o osobnoj pobožnosti vjernika, hoće li pokazati svoju silu ili ne, a Bog je omogućio smrću svoga voljenog sina da se svaka duša temeljito pripremi za svako dobro djelo. Svaka duša treba biti blještava svjetlost koja proslavlja njega koji nas je pozvao iz tame k svom čudesnom svjetlu. Obilje Božjeg mira i blagoslova želim svima u novom danu.